Jedna tvornica, crkva i općina. To je danas uglavnom sve što ima općina Lanišće. Pošta i trgovina odavno su zatvorene, a uskoro bi zbog ukidanja brdsko-planinskog statusa mogli ostati i bez 250 tisuća kuna u proračunu. Postavlja se pitanje naše opstojnosti. Mi ćemo spasti na proračun po toj osnovi na nekih 600 tisuća kuna, koliko, eto za usporedbu, košta parking prostor jednog ministarstva, odnosno oktanske ergele njihove. Još je manje načelniku jasna njihova računica po kojoj ispada da 300-tinjak ljudi u općini Lanišće živi na visokoj nozi. 97,96,4% čini mi se da je naš indeks razvijenosti. Ja ne znam po kojoj računici to ispalo tako, ali jedan podatak, jedan prijatelj mi neki dan govori, pa kaže, vi ste razvijeni kao i New York. Da su daleko od toga znaju malobrojni žitelji koji su ovdje ostali živjeti. Nama do sad nisu zakoni bili u prilog, a sad još i manje. 200 ljudi, ako nas 100 radi, to je već razvijeno naprema drugima. A razvijena jesmo, čaj nemamo ništa. Sada bi mogli ostati i bez stipendija za učenike i studente, dnevnog boravka za starije i plaća za zaposlenike u općini. Ukoliko bude situacija onako kako mi predviđamo, ovo će postati jedna mjesna kancelarija gdje će biti jedna službenica sa telefonom i javljati se u ime općine. I to će biti onda, pa neku kinu općinu, jedino rješenje, što drugo. Pomoć su prvo odlučili potražiti od istarskih saborskih zastupnika. Sve su danas pozvali u Lanišće, no odazvao se samo jedan. Ako je neka općina potrebna, onda je to potrebno Lanišće. Zašto? Jer ta općina naprosto funkcionira kao jedna palijativna skrb ili ne znam kako bi ja to nazvao. I sigurno da za ove mjere koje vlada predlaže, ja ruku u Saboru dignut neću. U Lanišću se nadaju da će država i županija pomoći opstanku općine, ali i razvoju ovoga kraja. Dok se u županiji preko 5 milijuna kuna troši samo na telefone, apsurdno je, smatra Kajin, da za Lanišće novaca nema. Mikac na to dodaje kako ih se sjete jedino kada im treba primjer najslabije razvijene općine.